Sanjajte svoj san, meni se ostvario. Upravo ova poruka nalazi se na novom uređenom košarkaškom terenu u banjalučkom naselju Borik, koji nosi ime po proslavljenoj košarkašici nekadašnje Jugoslavije Slađani Golić. Za nju ovo je ostvarenje velikog sna jer, kako sama kaže, košarka je bila cijeli njen život. Nada se kako će tu neke nove generacije dječaka i djevojčica načiniti svoje prve košarkaške korake sa vjerom u buduće uspjehe, jer, kako sama navodi, ništa nije nemoguće i nedostižno. Košarka je bila cijeli moj život i moja misija je bila, pošto nisam trener jer nisam zato, previše sam blaga, da okupim omladinu, da budem neki primjer i moja misija je da ih dovedem, a ovaj teren obećavam da će biti pun djevojčica i dječaka, omladine, a čak i rekreativaca. Pravit ćemo neke turnire i učinit ćemo da ovaj teren ne bude zaboravljen, da ne sjede djeca kod kompjutera u kući, nego da se bave košarkom. I kao što ova poruka stoji ovamo, ja nisam mislila da ću ikada ostvariti san kao djevojčica od 16 godina, ali sve mi se ostvarilo i želim svakoj djevojčici, dječaku ili sportisti da ostvare ono što sam ja prošla i živimo do uspomena. Košarkaški teren Slađana Golić poklon je kompanije Mozart, koja širi sportski duh i humanu priču. Za ovaj projekat podrška je stigla i od grada Banja Luka. Veliko mi je zadovoljstvo što možemo danas ovdje u Banja Luci, u naselju Borik, da otvorimo drugi po redu u Banja Luca, inače 86. teren po redu u okviru akcije 100 terena za jednu igru. Teren smo posvetili gospođi Slađani Golić jer smatramo da je ona to svojim uspjesima i zaslužila. Teren smo posvetili njoj, a poklanjamo ga svim košarkašima i košarkašicama grada Banja Luke. Ovo je drugi teren koji Mozart kompanija pravi u našem gradu, ali evo prvi u periodu kada sam ovdje kao gradonačelnik zajedno sa svojim timom i jedna iskrena zahvalnica za ovo što su radili. Zaista u ovom naselju ovdje to nedostaje, kao što vidimo, prekvalitetno urađeno, djeca mogu da igraju košarku, da se bave sportom, imaju dodatno mjesto gdje mogu da se okupljaju. Ovdje još dodatno uređujemo sadržaje kroz teretanu na otvorenom, park okolo, dakle čitav ovaj ambijent želimo dodatno da uljepšamo, da ukrasimo. Dakle, naša ideja da sve ove čuvene skverove, kako zovu, dakle zelene površine koje nisu oplemenjene na najbolji mogući način, dodatno oplemenimo, uredimo drvećem, stazama, parkovima, ali naravno i dječjim terenima, igralištima i teretanama na otvorenom. Dakle, velika zahvalnost. Mi smo sa dosta društvenih kompanija započeli projekte, ali i ovo je prvi projekat koji smo u ovom periodu, evo nakon 7-8 mjeseci, uspješno završili. Otvaranju terena prethodila je revijalna utakmica koju su odigrale košarkašice ženskog košarkaškog kluba Mladi Krajišnik, kluba u kojem je Slađana napravila prve košarkaške korake, i ženskog košarkaškog kluba Orlovi. Košarkaški teren koji nosi ime Slađana Golić donacija je kompanije Mozart u okviru akcije 100 terena za jednu igru. Misija Mozarta je da obnovi 100 terena u Srbiji i regionu, te na taj način pošalje jasnu poruku, a to da je sport izuzetno važan. Naši sugrađani šutirali su trojke, a sav prihod od prikupljenih sredstava ide za liječenje naše sugrađanke Mirjane Jojić.